Draga braći i sestre, dragi prijatelji, srdečno vas pozdravljamo, želimo vam svako dobro, evo nas ponovno zajedno, ovo je naš 8. susret u nizu od 13 sa zajedničkim naslovom Produbljivanje odnosa sa Bogom. A naša tema, predviđena za ovaj tjedan, nosi naslov Imati vjeru. Posebice se radujem što su sa mnom moji kolege, moji suradnici, moji prijatelji, pastor Siniša Horvat i Dragutin Matak. Mi se nalazimo u našim virtualnim studijima, da tako velimo, u različitim dijelovima svijeta, ali smo ovdje zajedno u duhu sa željom da porazgovaramo i pred vas prenesemo ovo novo razmišljanje sa, kako rekao, naslovom Imati vjeru. Srdečno vam dobrodošlice, moji kolege, i krenut ćemo odmah razgovarati. Stoga, Dragutine, vas bih pozvao da nas svi nadalje uvedete u ovu temu o kojoj razgovaramo ovoga puta. Izvolite, Dragutine. Svako naše proučavanje ovog tromjesečja treba početi sa ovom mišlju da mi želimo zapravo produbiti naš odnos sa Bogom. Ovaj puta govorimo o vjeri, a rekli bismo da je zapravo vjera inačica tog dubokog odnosa sa Bogom, jer mi kad vjerujemo, onda vjerujemo Boga i u Boga. Pa onda šta bi trebalo još nešto tu reći? Zar nije već sve rečeno i dorečeno u vezi tog našeg, stava prema Bogu? Očito da je potrebno govoriti malo više o tome. I naša biblijska pouka upravo nastoji malo produbiti tu temu, malo definirati tu temu vjere i vjerovanja. Naravno da svi mi, bez obzira da li se redovito, profesionalno bavimo teologijom ili ne, mi smo već naučili na razne definicije, razne razgovore o vjeri, pa onda kad dodamo još tu djela, pa kad to onda na neki način iskombiniramo, tu se može i jako dugo govoriti o tome, pa onda možemo čak i citirati neka mjesta. Evo, naš zlatni stih je jedna ona polazišna točka gdje nam se kaže u Hebrejima poslanici kako je vjera i jamstvo onoga čemu se nadamo i dokaz one stvarnosti koju ne vidimo. Ova definicija zapravo ističe ono što nam se otima u vezi te našeg objekta vjere, što je istina. Međutim, mnogo toga više se može i treba reći u Bibliji po pitanju prave naravi vjere. I sada kasnije još ćemo vjerojatno dodati još neku definiciju ili neki biblijski tekst. Međutim, ono što je mene oduševilo na samom početku, kad sam malo promišljao ovih dana o tome, je jedna posebna definicija, zapravo niz definicija o tome kako razumijevati, doživljavati vjeru. I to što čitamo u Ellen G. White enciklopediji. Ja vjerujem da je to za mnoge od vas će biti prvi puta da ovako na kupu zajedno o tome saznajemo, a svako ko ima enciklopediju neka lijepo ode tamo na naslov vjera i još će to mnogo detaljnije razumjeti i saznati. Najprije ovako, istinska vjera prema Ellen G. White je odgovor kršćanina na Božju milost. Pazite, nama je sad važno poistovjetiti šta je to vjera. Vjera je odgovor, dobro, koji zavisi od kvalitete razumijevanja Božjeg karaktera, kaže ova definicija. Gledajte, kad je riječ o odgovoru, odgovor nije samo verbalno sricanje odgovora na nešto što nas je nešto pitao. To je na kraju krajeva jedan cjelokupni angažman koji predstavlja jednu cjelovitu našu strategiju ili naš odnos prema samome Bogu. Onda druga, mislim to je na istoj toj stranici, kaže prava vjera je život. Prava vjera je život.
Živa vjera znači rast životnosti, potpuno povjerenje na osnovu onoga, je tako, što nam znači naš Bog. Onda vjera je proces i poziv je ovdje upoznajmo Boga eksperimentalno, što je jako interesantno. Znači pretvorimo ono što smo čuli, što smo vidjeli u svoje iskustvo. Isto tako vjera nije slijepi skok, tako, u ono rješenje koje je ostalo kad je sve ostalo propalo. Ne, nego je to zapravo jedno svjesno opredjeljenje koje svakako nije isključeno sumnje. Uvijek je moguće dovesti nešto u pitanje, upravo zato što mi promišljamo o nekome koji je drugačiji od nas. I ta drugačijost zapravo stvara jedan proces koji je uvijek usmjeren na to da pokušavamo proniknuti u ono što Bog jeste, a mi nismo. Evo gledajte, znači, kad na taj način govorimo o vjeri, onda vjera nikad nije ono ispovjedanje ne znam koliko vjerovanja verbalno, iako i to je dio cijelog procesa, nego je riječ o jednoj novoj stvarnosti, o cjelokupnoj stvarnosti, o nečemu što zapravo vidjet ćemo mi kasnije, o tome ću ja kasnije malo nešto još reći, gdje neki tekstovi kao onaj moj omiljeni u Galačanima 5:6 gdje apostol Pavao kaže u Kristu ne vrijedi ni obrezanje ni neobrezanje. To bi bilo za one koji se koncentriraju na djela neka, jel da? Već u Kristu je najvažnija vjera koja je djelotvorna po ljubavi. To na neki način hoće se reći, slušajte, vjera koja je djelotvorna vjera, stvarnost, kao što smo to evo lijepo sada iščitali. Ja vjerujem kad u tom pravcu idemo, to onda možemo dodati onom pravom značenju našeg shvaćanja i doživljavanja vjere. Znači, vjera je odgovor na Božju milost, koji zavisi od našeg razumijevanja i doživljavanja Božjeg karaktera. Zapazite tamo, mi čitamo kako đavao vjeruje i drhti, razumijete? Zato što njegov koncept Božjeg karaktera je potpuno naopak. I u tom pravcu evo sada idemo, ja vjerujem da imati vjeru kao jedan sastojak produbljivanja našeg odnosa o kojoj promišljamo na ovaj način je isto naša velika potreba. Također puno vam hvala na ovim uvodnim riječima i već nam dali naslutiti da u biti cijeli taj koncept vjere, vjerovanja se može raslojiti na više važnih i bitnih dijelova. Pa u tome pravcu, Siniša, ja bih vam odmah postavio pitanje, postoji li razlika primjerice između vjere i vjerovanja? Ili je to jedna te ista stvar? Izvolite, Siniša. Ja mislim da razlučivanje toga je jedno najvažnije možda i pitanje za kršćane danas, a posebno za nas adventiste iz jednog razloga koji želim napomenuti. I možda je razlog zašto je to toliko važno, upravo to kada gledamo u kontekstu u kojem je naš pokret nastao u povijesti. Gledajte, naša crkva je nastala pri kraju samog onoga prelaza prosvjetiteljstva u romanticizam. U vremenu kad je Europa i Amerika, kad su bile opijene snagom razuma. Znanost je eksplodirala u to doba, čovječanstvo je otkrivalo elektricitet, kemiju, astronomiju, medicinu. Vladalo je golemo uvjerenje da ćemo, ako dovoljno proučavamo, dovoljno promatramo i dovoljno dobro zaključujemo, uspjeti otključiti svaku tajnu prirode. Iskreno, veliki dio tog optimizma tamo na kraju 18. početka 19. stoljeća bio je opravdan. I zbilja ljudsko znanje bez premca možemo reći da je promijenilo naš svijet u zadnjih 200 godina. A gledajte, taj duh je isto ušao u religiju.
I to nije loša stvar. Ljudi su počeli pristupati Bibliji gotovo kao nekoj golemoj božanskoj šifri koju treba dekodirati. Pretpostavljalo se da ako dobro proučamo, dovoljno proučamo, uspoređujemo biblijske stihove, pokušamo kalkulirati proročanstva, možemo riješiti svaku tajnu. I William Miller je dobar primjer, on je dijete tog vremena. On je vjerovao da marljivim proučavanjem Biblije može se puno toga složiti i sjesti na mjesto, i puno toga je. I želim reći upravo to, u tome ima nešto jako vrijedno. Kršćanstvo nije protiv intelekta, jer i sam Bog kaže u Izaiji 1.18, hajde dakle da se raspravljamo, jel tako? I Biblija nas stalno poziva na razmišljanje, propitivanje, hrvanje sa pitanjima. Dakle, vjerovanja su važna, istina je važna, doktrina je važna, razumijevanje je jako važno. Ali možda smo mi malo, upravo zato kaže nama je to bitno, malo vremenom nenamjerno pomaknuli težište sa vjerovanja sa vjere na vjerovanja. Toliko smo se usredotočili na vjerovanje, na naše doktrine, da smo ponekad zanemarili nešto dublje, a to je upravo o čemu mi govorimo ovom tjednu, a to je vjera. Jer vjerovanje i vjera nisu baš sasvim ista stvar, jako slično zvuče. Znate, vjerovanje je često povezano sa razumijevanjem, kao što sam rekao u uvodu, mišljenjem, sa dokazima. Dok je vjera pak nešto sasvim drugo, vjera je pak povezana uglavnom s odnosom. Vjerovanje kaže, mislim da je ovo istina. Znate, kad gledamo, mi mislimo da je otkrivenje, mislimo da je ovo, znači mislim da je ovo istina. Dok vjera nešto drugo kaže. Vjera kaže, vjerujem tebi. I to nije isto. Čovjek može vjerovati mnogo točnih stvari, a može i pored toga živjeti u strahu, može živjeti u tjeskobi, u gorčini i duhovnoj praznini. I sam đavao kaže, Jakov vjeruje, što se dopomenulo u uvodu, vjeruje i dršće. Zato vjera je nešto puno dublje, iskonskije i nešto ljudskije, to bi ja se usudio reći. Vjera je gotovo utkana u strukturu našeg samog postojanja kao ljudskih bića. Gledajte, dijete se ne budi svako jutro tražeći empirijski dokaz da ga majka voli. Beba ne provodi filozofsku analizu prije nego zaspine u očevom naručju. Dijete vjeruje prije nego razumije. I zanimljivo, znanost sve to više potvrđuje. Dijete se zdravo razvija, ne zato što ima sve odgovore, nego zato što ima odnos povjerenja. Ljudi su stvoreni za povjerenje prije nego za analizu. I upravo zato vjera u Svetom pismu se opisuje kao dar. Znate, u Efežanima spomenuto, ta milost što smo spašeni, kaže, po vjeri. I to nije od vas. To nije nešto smo mi uradili ili razlučili, nego to je dar nama. To je dar Božji, kaže Efežanima tamo. Znači, vjera nije samo intelektualno postignuće. Nije pobjeda u raspravi. Nije položen teološki ispit. Vjera je nešto što se budi u duši kroz susret, kroz odnos, kroz povjerenje. Znate, vjerovanja, ti naše doktrine, to su vjerovanja. Vjerovanja mogu poduprijeti vjeru. Vjerovanja mogu njegovati vjeru. Vjerovanja mogu zaštititi vjeru, ograditi je, ali sama vjerovanja ne mogu zamijeniti vjeru. Znate, možete savršeno objasniti brak, a nikada istinski ne voljete supružnika. Možete analizirati glazbenu teoriju, a nikad ne biti dirnuti sa Mozartom. Možemo znanstveno rastaviti ružu na dijelova, a nikada ne osjetiti miris te ruže. I možda se upravo tu često pogrešno razumije ovaj zlatni stih koji imamo u pouci. Vjera je jamstvo za ono čemu se nadamo, dokaz za stvarnosti koje ne vidimo. Jer ponekad taj redak čitamo kao da je vjera neka zamjena za dokaz, kao da kršćanstvo govori vjeruj bez razmišljanja, znate, ali to zapravo nije poanta tog stiha. Taj redak pokazuje nešto puno dublje. Najveće stvarnosti u životu su često nevidljive. Dakle, na primjer, ne možete znanstveno izmjeriti ljubav, ne možete izvagati nadu, ne možete ljepotu zatvoriti u laboratorijsku epruvetu, ne možete matematikom dokazati ljudsko dostojanstvo.
Pa ipak, upravo te nevidljive stvari upravljaju našim životima. Kao što je Pascal jedanput rekao, srce ima svoje razloge koje razum ne poznaje. I time on nije odbacio razum, samo je rekao ono što je stvarno, da ljudsko postojanje da je veće od same logike. Čak i sama ta znanost koju stalno pozivam počiva na određenim oblicima vjere. Znanstvenici vjeruju u dosljednost prirodnih zakona. Vjerujemo vlastitom sjećanju, vjerujemo da drugi umovi postoje, vjerujemo da je stvarnost uopće razumljiva. Znate, život se raspada bez povjerenja. I možda zato Biblija toliko često govori o hodanju s Bogom, ne samo o razumijevanju Boga. Mihej kaže, ne kaže objavljeno ti je čovječe svi teološki sustav, nego kaže objavljeno je čovječe što je dobro, učini dobro, ljubi milosrđe, smjerno hodi sa svojim Bogom. Hoditi, kaže, hodi sa svojim Bogom, hodati. To znači, to je jezik odnosa, ne samo intelekta. I iskreno, možda je upravo to ono što moderna crkva treba ponovo otkriti. Jer mnogi ljudi su danas iscrpljeni raspravama, guše se informacijama, gladuju za smislom. Znate, ljudi ne trebaju kršćane koji samo znaju sve. Trebaju kršćane koji više vjeruju, koji više vole, koji više praštaju, koji imaju mir, koji se možda ne može ni objasniti. To je vjera. I tu sad dolazi taj prekrasan paradoks. Prava je vjera dovoljno snažna da preživi te naše neinformiranosti ili misterije ili ono otajstvo, kako to lijepo riječ naša kaže. Jer slabo vjerovanje paničari, kad ne može to sve da objasni. A snažna vjera kaže nešto drugo, kaže ne razumije možda sve, ali znam kome sam povjerovao. I to Pavao kaže u Timoteju, tamo čini mi se, znam kome sam povjerovao. Primijetite, ne kaže znam što vjerujem, nego kome sam vjerovao. I to je taj jezik odnosa što čini vjeru drugačijom. Možda je moderno kršćanstvo postalo pomalo opsjednuto sigurnošću jer nas nesigurnost plaši. Želimo dijagrame, želimo grafikone, odgovore, predviđanja, sustave, proročke lance. Ali Sveto pismo još uvijek je puno misterija. Job nikada nije dobio potpuno objašnjenje za ono što je pitao. Abraham odlazi ne znajući kuda će otići. Marija kaže da, prije nego što sve razumije. Čak i Isus na križu viče Bože, pa zašto, je li tako? Vjera nije pretvaranje da nema pitanja. A Rilke je jedanput rekao, budi strpljiv prema svemu neriješenom u svom srcu i pokušaj voljeti ta sama pitanja. To gotovo zvuči biblijski kad malo razmislite, jer vjera nije odsutnost tajni i misterija. Vjera je naučiti živjeti unutar misterija bez očaja. I možda zato Isus često hvali jednostavno povjerenje više nego teološku preciznost. Učenici su ga često intelektualno pogrešno potpuno nisu ga razumjeli, jel tako? Pogrešno ga razumjeli, ali djeca su mu instinktivno trčala u zagrljaj. Dakle, na kraju spasenje nije prvenstveno polaganje točnog doktrinalnog ispita. Doktrina je važna, nemojte to zaboraviti, istina je važna, ali u svojoj srži spasenje je odnos. To je povjeriti svoj život Božjem karakteru, čak i kad dođu oluje, kad odgovori izostanu i kada emocije nestanu. Baš kao dijete koje mirno spava na stražnjem sjedalu automobila tijekom oluje, iako ne razumije cestu i ništa, ali vjeruje ocu koji vozi. To je, ljudi moji, vjera. Siniša, puno hvala. Sviđa mi se što vi ste još krenuli još jedan korak dalje u tumačenju, objašnjavanju kako možemo bolje razumjeti o čemu mi to u stvari govorimo kad govorimo o vjeri, o povjerenju konkretno. Dragotine, što nam vi želite poručiti u sljedećem koraku? Izvolite. Hvala lijepa. Ja mislim da idemo u pravome smjeru kad razlučujemo između ovoga vjerovanja, dakle iskazivanje, nešto verbalno, nešto doktrinalno i stvarnoga života, a to je zapravo ono glavno značenje izraza vjera. Naravno i ono što mi se svidjelo što je rečeno, da neki puta mi bi trebali neke tako proročke lance, neke znakove, i naša biblijska pouka ovdje kaže
od nedelje, neki su Isusovo vrijeme tražili samo na ti daj znak pa ćemo mi vjerovati. Međutim, ništa od toga. Ono što je razvidno iz ove naše biblijske pouke, da niti ta jedna senzacionalna predstava ili uvid u ono što je nama uvijek interesantno, a to je ono što nije dio naše sadašnjice, a niti neki intenzivni osjećaj ili ne znam nešto, nije sastavnica svakodnevnog života, nije sastavnica onoga što mi iz dana u dan živimo, a to što živimo iz dana u dan, to je vjera. Stvarnost našega života u kojem mi sudjelujemo i u kojem na kraju krajeva poštujemo onoga koji nam je dao taj život i koji nas je na kraju krajeva uputio kako živjeti i kako se oslanjati na ono što vrijedi, je sačinjen od običnih stvari, od svakodnevnice. To je ono glavno značenje, dakle, vjere. I jako je interesantno ovdje obratiti pozornost od srijede na primjer vjere. Mi smo čitali, dakle, iz te poznate, je tako, 11. glave Hebrejima poslanice, od tuda je i naš, dakle, zlatni stih o tome kako je, tako, vjera nešto što treba promicati i na neki način doživljavati u vezi sa našom sadašnjosti, a dio je budućnosti. Međutim, ono što mene uvijek oduševljava, vjerujem da i sve one koji čitaju, dakle, to je 11. glavu, a tu ima mnogo motiva za razmišljati. Evo, i prošli puta smo spomenuli jedan od njih, gdje jednostavno kad idemo kroz te heroje vjere, vidimo da su tu neki puta vrlo sumljivi ljudi i žene heroji vjere. Odjedanputa oni isplivavaju na površinu pored milijuna pripadnika Božjeg naroda u Starome zavjetu, ili tako, od svećenika, od levita, od svih ostalih drugih, ali postoji razlog zašto. I ono što je jako ovdje upečatljivo i što nam treba biti jedna konkretna pouka, a to je, gledajte ovako, kad je netko nešto govorio o mome djedu, dakle o mome dedeku Tončeku kralju koji živi, dakle, kod Siska tamo u jednome selu i koji svakodnevno se susreće s ljudima i s njima ima određene odnose prijateljske, pomažu si međusobno. I kad je taj Tonček kralj nekakvu novu knjigu počeo čitati, neku vjeru ispovijedati, onda su jako bili ovako skeptični, onda su bili i bezobrazni i svašta, ali opet trebali su ga, pa su ga i saslušali kad je on nešto govorio. Međutim, vrlo brzo Tonček kralj je stekao jednu reputaciju tako konkretnoga života. Oni su mu rekli, on je novovjerac, nove vjere, ali je on čovjek koji je pouzdan, čovjek koji je pristupačan, čovjek s kim se da razgovarati i tako dalje. Gledajte, to je bilo ono što je krasilo njegovu vjeru. I gledajte, po tome modelu mi imamo ove naše heroje vjere. Samo da spomenem ovo. Pazite, Abel je kao izraz svoje vjere prinio Bogu žrtvu. Henok je na osnovu toga bio uzet. Jel' tako? Onda, kad gledamo druge, Abraham je prinio, dakle, Izaka na žrtvu, opet djelo. On je na osnovu te vjere bio i blagoslovljen. Onda, kad gledamo ovdje Mojsije, on je trpio s Božjim narodom i vjerom je napustio Egipat. Dakle, to su sve životne prekretnice, životni čini. To je sve ono što je jako važno bilo vezano za te osobe. Onda su prešli i Crveno more vjerom. Onda Rahaba, jel' tako, bludnica nije poginula.
pa onda zidovi jerihonski su pali. Mi vidimo, vjera je uvijek povezana sa nečim konkretnim što je obilježilo ili te ljude ili događaje u kojima su oni sudjelovali. I onda sada kaže da onda poslije ne pričam, kaže ovdje pisac, apostol Pavao, o Gedeonu, Baraku, Samsonu, Jiftaju, Davidu, Samuelu i prorocima. A gledajte, svaka od tih osoba ovdje koja se ističe, ona je poznata po nečemu konkretnom u životu. Stoga, gledajte, vjera koja istinski produbljuje naš odnos sa Bogom malo je rečeno iskustvena vjera. To je život, to je iskustvo, to je odgovor, kompletni odgovor, ne samo apologetski odnos koji je u pravu kad se uči o nečemu, nego koji je u pravu i koji je na ispravnom smjeru po pitanju samoga života. Na taj način kada mi gledamo na izraz vjera, onda je to gotov proizvod, da tako kažemo. To nije niz točaka vjerovanja koje su sve točne i mogu biti točne. Iako, gledajte, opet ja čitam u toj spomenutoj enciklopediji koja je super napisana. Znate šta kaže ovdje? Kaže ovako: pogreška ne postaje istinom samo zato što osoba vjeruje u nju. Svađite to. Pogreška ne postaje istinom samo zato što osoba vjeruje u nju. Jer, gledajte, neki puta mi kažu, ma nema veze to kako je učenje, nema veze šta Biblija kaže ovo ili ovo, doktrina nije bitna, razumijete? Dobro, nije bitna. Pa onda imajmo polovičnu istinu. Pa vjerujemo u polovičnu istinu s obzirom na ono što je moguće i saznati i otkriveno. Gledajte, to ne znači da onda je ta polovična istina u koju mi se zaklinjemo da je istina. Ne, nije. Ta svaka istina tvrdnja, ta svaka doktrina, ako hoćete, ona se mora očitovati u smislenom odgovoru na božansku milost. S obzirom na naše razumijevanje Božjeg karaktera. To mora biti život. Ta vjera je život. To je nešto što predstavlja rast životnosti. I na taj način ja mislim da mi imamo jako puno potrebe kada je riječ o ovom našem produbljivanju odnosa sa našim Bogom, da se bavimo takvim mislima kada je riječ o vjeri. Dragodine, puno hvala. Idemo dalje s našim razgovorom. I Siniša, za vas bi imao pitanje da nam malo pomognete razlučiti možda jednoj vrlo prisutnoj pogrešci danas u vrijeme konzumerizma. Tako da bi pitanje moglo glasiti otprilike ovako: zašto moderno društvo vjeru često svodi na privatno mišljenje? Kao da je riječ o čistoj privatnoj konzumaciji neke duhovne stvarnosti. Svodi na razinu konzumerizma, kao što smo već malo prije pripomenuli, kao da je riječ samo o izboru između dva objekta koje kupujemo, recimo čaja i kavu. Dok izgleda biblijska vjera mnogo bliža odanosti i odnosu i savezu i povjerenju. Možete li malo razraditi ovo pitanje i odgovoriti na njega? Izvolite, Siniša. Hvala. Mislim da je zbilja ovo jedno od jako važnih pitanja i odgovora našeg vremena. Iskreno, još možda čak i jedna od najopasnijih problema s kojim se mi suočavamo danas. Evo da malo to objasni više. Jer način na koji društvo danas pristupa vjeri otkriva jednu puno dublju krizu, a to je kriza odnosa. Ako pogledamo posljednjih 50 ili 60 godina, primjećujemo nešto jako zanimljivo, a to da se zajednice polako raspadaju. Ljudi žive individualnije, nekada su postojale šire obitelji, kvartovi, sela, susjedi koji su se poznavali, generacije koje su živjele zajedno, a danas čovjek može živjeti u zgradi od 50 stanova, a ne znati ime susjeda preko puta.
Nikada mi nismo bili toliko povezani kao danas, a isto tako nikada toliko sami. I onda ima ta se želja u ljudima svejedno da pokušamo ispuniti tu prazninu. No često to činimo na jedan vrlo čudan način. Baš kao što naše konzumersko doba to nalaže, tako se nahodimo. Mi pokušamo kupiti identitet, kupujemo osjećaj pripadnosti, kupujemo zajednicu. I možda dobar je primjer navijanje za nogometni klub, koji ja nisam nikad baš previše razumio, znate. Čovjek može biti emocionalno potpuno predan klubu. Pjeva, viče, navija, svađa se, osjeća euforiju, osjeća tugu i to može stvoriti jedan osjećaj zajedništva, ali zanimljivo je nešto drugo u tome. Taj odnos koji ti imaju navijači gotovo ništa ne traži zauzvrat. Ne traži stvarnu žrtvu, ne traži nikakvu odgovornost s moje strane, ne traži uviđajnost, ne traži promjenu karaktera, ne traži da oprostiš neprijatelju, ne traži da voliš bližnjega. To je pripadnost nečemu bez ikakvog odnosa. I upravo tu dolazimo do problema modernog poimanja vjere. Vjera je postala nešto što ti biraš kao proizvod na polici. Ja sam ovo, ja sam ono, meni više odgovara ova duhovnost, meni više odgovara ova filozofija. Kao da birate između prepirke između Androida i iPhone, jel tako? Ali biblijska vjera nikada nije bila samo privatno mišljenje. U Bibliji vjera nije prvenstveno ideja, nego je odnos, savez, kako to u Bibliji često se govori. Kad Bog govori Abrahamu, ne poziva ga da usvoji jedan filozofski sustav, poziva ga na putovanje. Kad Isus poziva učenike, ne kaže slažete li se vi sa mojim tezama, nego kaže hajde pođite za mnom. A to je jezik, kad razmislite malo bolje, jezik odnosa. I današnji čovjek, nažalost, često želi pripadnost, ali bez blizine, identitet, ali da nema odgovornosti, mišljenje da ima, ali da nema nikakve posljedice. Znate, društvene mreže su to dojatno amplificirale taj osjećaj. Jer danas možemo govoriti što god želimo bez ikakvih posljedica. Anonimnost na internetu nam daje jedan osjećaj moći. Možemo vrijeđati, možemo ismijavati, širiti poluinformacije, možemo uništavati reputacije i zatim jednostavno zatvoriti aplikaciju i otići spavati. Nekada je s druge strane zajednica oblikovala čovjeka jer je morao živjeti s ljudima licem u lice, jel tako? Morao si paziti što govoriš, jer ćeš sutra ponovo vidjeti tog istog čovjeka na ulici, u trgovini ili u crkvi. To je zahtijevalo vrijeme, odricanje, učenje i rast. I danas možemo jednostavno blokirati ljudi koji su nam neugodni. I zato se često okupljamo ne oko istine, nego oko mišljenja. Tražimo ljude koji potvrđuju već ono što mislimo, jel tako? To nije ništa sasvim novo, da se razumijemo. Bilo je toga i u prošlosti, pogotovo mi na Balkanu to dobro razumijemo. Kod nas katoličanstvo, pravoslavlje ili islam često nisu prvenstveno značili nešto u vezi odnosu s Bogom, nego je to često bilo pitanje i je često pitanje identiteta, plemena, kulture, povijesti, nacije, Hrvat, Srbin, Bošnjak i tako dalje. Tko si ti? Naš ili si njihov? I vidjeli smo koliko to može biti opasno iz naše povijesti. Naši ratovi u prošlom stoljeću pokazali su što se događa kad religija postane oznaka identiteta bez te duhovne dubine. Znate, ljudi mogu nositi križ oko vrata i istovremeno mrziti susjeda. Mogu govoriti o Bogu i istovremeno opravdavati nasilje. Jer vjerovanje bez stvarne vjere vrlo lako postaje ideologija ili oruđe za ispoljavanje mržnje i nepovjerenja jednim prema drugima. A sada, danas, dodatno se događa još nešto čudnije. Religija više nije samo kolektivni identitet kao na Balkanu, nego postala je potpuno privatna stvar. To je moja osobna istina, to meni paše, funkcionira mi, ti imaš svoju vjeru, ja imam svoju vjeru. Ali problem je tada što čak i istina se pretvara u neka vrsta ukusa, znate. Ukus se ne brani, ukus se ne živi duboko, ukus ne traži žrtvu. Nitko neće umreti za mišljenje o kavi. Ali ljudi jesu umirali nekada za vjeru. Jer prava vjera nije preferencija, nego odnos i odanost.
Znate, biblijska riječ za vjeru često znači i vjernost, povjerenje, savez ili odanost. Zato Isus ne kaže ako imate ispravna mišljenja, svi će znati da ste moji učenici, nego nešto drugo kaže, jel tamo Ivano kaže po ovome ćete znati da ste moji učenici ako budete imali ljubav jedni za druge. Vidite koliko je to radikalno i drugačije da nego danas. Ne teorija, ne etiketa, ne identitet, nego odnos. I možda je upravo zato moderno društvo toliko nervozno oko stvarne vjere, jer prava vjera razbija iluziju te potpune autonomije. Znate, mi danas želimo biti potpuno neovisni, sami određivati istinu, moral, identitet, smisao, baš kao što je zmija u vrtu sugerirala, ne treba vama Bog, sami ste sebi dovoljni. Ali vjera uvijek zahtijeva i uključuje predanje, a predanje danas često plaši modernog čovjeka. Znate zašto? Jer predanje znači ne vrtim se više samo ko sebe, niti sam ja centar svijeta, kao što gotovo svaka reklama na televiziji nam sugerira da jesmo. No ipak, paradoks je upravo u tome da čovjek bez duhovnih odnosa ili dubokih odnosa polako vene. Znači, u psihologiji danas se sve više govori o toj epidemiji usamljenosti. Ljudi imaju 1000 prijatelja online, a nikoga koga mogu nazvati u 3 ujutro. Imamo povezanost bez prisutnosti, komunikaciju bez zajedništva, vidljivost bez bliskosti i zato se naša duša iscrpljuje jer čovjek nije stvoren samo za informacije. Čovjek je stvoren za zajedništvo, kao što je Plat rekao, zon politikon, društveno biće. A vjera u svojoj srži upravo to jest. Ne samo vjerovati nešto o Bogu, nego živjeti s njime. Ne samo tolerirati druge ljude, nego nositi jedne druge, kao što kažu Galačanima, nosite bremena jednih drugih. I to je potpuno suprotno duhu u kojem mi vremena danas živimo. Jer danas kažemo, svako nek nosi svoje breme, jel tako? Biblija kaže, nijedan čovjek ne može sam. I možda upravo je tu put natrag. Ne samo više rasprava o vjeri, ne samo više dokaza, ne samo više sadržaja, nego više stvarnih odnosa, više prisutnosti, zajedništva, vjernosti, više ljudi koji će ostati uz tebe i kad nisi zanimljiv, uspješan ili koristan. Jer na kraju prava vjera uvijek stvara zajednicu, a lažna vjera uglavnom stvara plemena i tabore. I zato je pitanje naše generacije možda manje što vjeruješ, a više komu sam vjeran. Siniša, zahvaljujemo i još nam ostaje nekoliko trenutaka da zaokružimo ovaj naš današnji razgovor i razmišljanje. Dragutine, vi nas privedete ka zaključku. Nije lako zaključiti kad ima toliko tih još nesavezanih konaca ili da kažemo nepovezanih misli, ali ja mislim da smo jedan dobar uspjeh napravili ovdje time što smo istaknuli da je vjera druga stvarnost, da je to odgovor, da to nije ono samo ispovjedanje nekih vjerovanja što je isto dio ili tako naše zbilje, nego je to jedna cjelokupna stvarnost u kojoj mi živimo i koju mi stvaramo onim što jesmo i kako djelujemo. I svakako da to ima neke implikacije i da se dodiruje sa onim pogledom na svijet u kojem mi živimo danas. I to isto jako lijepo ovdje spomenuto, da i to ima međusobne povezanosti. Ono što bih ja volio je samo spomenuti jedan redak, a to je redak u Jakovu, 1. poglavlju 27. Sada, evo ja ću se koristiti samo sa 2 ili 3 prijevoda kako to mi čitamo u Bibliji, jel tako, tih godina i desetljećima, kako dakle se interesiramo što je sadržaj biblijski vjere. I onda tu imamo jedan onaj klasični prijevod toga 27. retka koji kaže, jer vjera čista i bez mane pred Bogom i Ocem jest ova, dvotočka. Pazite, vjera je ovo. Obilaziti sirote i udovice u njihovim nevoljama i držati sebe neopoganjena od svijeta. Meni se toliko sviđa
ta jednostavna misao koja konkretizira, dakle, našu vjeru, naš život, naš odgovor na Božju milost, na tako praktičan način. Angažirati se u životu onih koji su u potrebi. Ovdje se spominju, dakle, sirote i udovice. I onda zadnji dio kaže i paziti da tu ne opoganimo sebe, razumijete? Drugim riječima, pazimo na svoje motive. Pazimo na ono zbog čega to činimo. Ovaj novi prijevod, evo isto da vam pročitam, gledajte što ovdje kaže. Ovo je čista i neokaljana pobožnost. Sada nije riječ o vjera, nego pobožnost pred Bogom i Otcem. Brinuti za siročad i udovice, pomagati im u patnji i ne dopustiti da vas ovaj svijet okalja. Jer, znate šta, ta nesretna promocija onoga što činimo, kao da je to najvažnija stvar, jer od toga se sačinjava, jer tako i naša slika o sebi, a i drugi formiraju, jer tako, mišljenje o nama, to je velika pošast. To je velika pošast. Ali učiniti nešto zato što je dobro, zato što je na kraju krajeva po Bogu, zato što je naš spasitelj, kao što lijepo tamo kaže, prošao čineći dobro i ozdravljajući i hrabreći i sokolio je sve one s kojima je došao u kontakt, a oni su bili u teškoćama. Gledajte, to je zapravo onaj pravi život. To je onaj kompletni doživljaj stvarnosti duhovne na ovoj našoj zemlji. Opet imajmo na umu to da ti naši pokušaji, ta naša nastojanja i ta naša ostvarenja, ona su dobra Bogu po volji, cijelo nebo se smješka i pjeva, međutim ona nisu bezgrešna, ona nisu na neki način lišena nečega što bi trebala imati, ali naš spasitelj, on se raduje da mi učinimo ono što smo u stanju učiniti najbolje. I to je ono, isto i u kontekstu, znate, one molitve onoga oca za svojega sina, vjerujem, ali pomozi mojoj nevjeri. Razumijete, pomozi mi da se oduprem nekim suprotnim silnicama, a to su đavolske, jel tako, kada želim učiniti dobro, dobra radi. I na taj način živjeti život vjere, ili na kraju krajeva na taj način ispuniti svoj odnos prema Bogu i na taj način ga i produbiti. Puno hvala Dragotine, puno hvala Siniša. Proveli ste nas kroz ovo itekako interesantno razmišljanje i razgovor. Obično kazujem na kraju kako bi se o onome o čemu razgovaramo moglo još jako puno toga reći. U svakome slučaju kad govorimo o pitanju vjere, to je neiscrpna tema. Moglo bi se jako puno reći. Pa neka ono što smo čuli danas posluži kao nekakav početak, kao nekakav poticaj. Krenuti razmišljati o tome gdje se mi nalazimo kad je riječ o našem povjerenju u Boga, o našoj vjeri u Isusa Krista. Pa razmišljamo sada ovih dana. Stoga još jednom zahvaljujem vama, Dragutine i Siniša, na ovome razgovoru, a vama, naši dragi prijatelji, braći i sestre, što ste uz nas, pratite nas, slušate nas. Evo toliko za sada, dragi prijatelji, i mi se vidimo ponovno za nekoliko dana, ako Bog da. A u međuvremenu želimo vam obilje Božji blagoslova i radosti u životu.